Pa obično svaki intervju kreće istim pitanjem, da li mi je stvarno ime Lu, i dolaziš iz glazbene obitelji, kako je bilo odrastati u glazbenoj obitelji, da li si se odlučila za glazbu isključivo zato što dolaziš iz glazbene obitelji. Eto da, stvarno se zovem Lu, nisam Lucija, Lukrecija, Luna, Lusam i to je to, L-U. Da, dolazim iz glazbene obitelji, istina je, ali to nije bio glavni razlog zašto sam se odlučila za glazbu. Definitivno jesam bila pod utjecajem glazbe cijeli život, ali eto, jednostavno nije jedini razlog. Dajem ljubav prema glazbi bez obzira na to odakle dolazim i iz kakve sam obitelji. I odrastanje je bilo normalno, nije ništa spektakularno, nismo se budili ni ručali uz pjesmu, sve normalno kao i u svakoj obitelji. Pa nisam očekivala da ću proći na Doru, ne zato što ne vjerujem u sebe ili u pjesmu. Pjesma je genijalna po mom mišljenju i koliko sam shvatila, mislim da je dosta ljudi doživjelo na taj način, što mi je jako drago. No jednostavno mi se Dora činila kao nešto nedokučivo iz nekog razloga. Baš mi je bilo nešto ono spektakularno, nema šanse da se to meni dogodi. I eto, kad sam saznala da sam prošla, bila sam onako, wow. Šta sad? Jer obzirom da nisam pratila ni Doru ni Eurosong nikada, ne znam kako to funkcionira. Tako da sam baš bila u nekom trenutku šoka gdje sam sad ono, šta sad? Doslovno to pitanje, tako da sam, eto, nekako sam procesuirala to i lagano smo krenuli u Miro Lesić i ja u razgovore kako to zapravo funkcionira, šta me sad sve čeka. Što se tiče mode, inače, najviše se zapravo oslanjam na svoju mamu koja je veliki ljubitelj mode, njoj nekako vjerujem, pa se uglavnom oko odjeće dogovaram s njom. Na kraju uvijek bude naravno to što se meni svidi, ali u jako puno trenutaka se oslanjam na nju upravo što se tiče mode. Pa savjete uvijek volim saslušati, ne poslušam ih uvijek. Rađe idem za time da je po mome jer mislim da ću tako jedino biti zadovoljna. Evo, mislim da su pripreme zapravo za sam nastup privode se kraju. Konačno sam odlučila šta ću obući, to je bio ono glavni problem. I na kraju je bio moj odabir za odjeću i jako sam zadovoljna i jedva čekam da to vidite. Na početku sam mislila ostaviti samo taj video liriks i kako je prolazilo vrijeme, vidjela sam i tuđe spotove, bilo mi malo žao da nemam i svoj, tako da sam se ipak odlučila da snimimo spot, što mi je jako drago jer sam imala još jednu prekrasnu suradnju sa Tinom Kadović. I eto, jako sam zadovoljna sa svojom scenografijom. Scenografiju mi je radila Marta Dolenčić. I ovi oblaci su baš nešto ono dreamy, što sam i zamislila sam nekako taj spot u tim oblacima i to smo ostvarili. Kad sam došla tamo i vidjela tu scenu sa tim svim oblacima, bila sam ono, wow. I naravno Luna i Nika Lilek koje su plesale u spotu, fascinirale su me. Stvarno sam sa cijelim projektom jako zadovoljna i nadam se da će i sam nastup parirati samom spotu. Ispušni ventil mi je pjevanje. Stvarno, evo, u kojoj god situaciji se nalazim, u kojoj god osjećaj želim izbaciti iz sebe, pjevanje je to što me jedino spasi. Nekako se uspijem izgubiti u nekakvoj utopiji, ajmo reći. Baš me dovede do tog nekog i fizičkog i psihičkog mira i to je jednostavno moja pomoć i moj ispušni ventil. Jako sam uzbuđena. Imam tu neku dozu straha zapravo uz tu uzbuđenost, samo zato što želim ostaviti dobar dojam. Mislim da sam sada jednostavno u fazi, obzirom da sam tek na početku, gdje se moram još uvijek dokazati i pokazati nekakvu kvalitetu i to me zapravo jedino mori. Ali evo, daću sve od sebe i nadam se da ću dokazati tu svoju kvalitetu i da imam smisao za glazbu naravno i da stvarno volim to što radim. Pa kad sam vidjela da sam prva u drugoj večeri, bila sam ono, kao, malo sam se šokirala iskreno, ali nije mi trebalo dugo dok shvatim da mi je zapravo gore biti u iščekivanju ili da sam tipa zadnja pa da čekam i čekam i čekam taj trenutak u stresu i u iščekivanju. Tako da zapravo sam jako zadovoljna što sam prva, da se odmah toga riješim i da otvorim tu prekrasnu drugu večer.